Uvažene dame i gospodo, nalazim se upravo u Pazinu, na jednom mjestu gdje se nalaze, odnosno parku gdje se nalaze poznati Istrijani. I vjerojatno se pitate otkud ja u Pazinu i zašto sam uopće u Istri. Odgovor je u tome što Istra spada pod 8. izbornu jedinicu. Ja sam odlučio na ove parlamentarne izbore izaći upravo u njoj kao nositelj zajedničke liste koju predvodi Živi zid, stranka Promijenimo Hrvatsku, moja stranka, odnosno naša stranka, Ivana Pernara i još par manjih stranaka. Razlog zašto vam se danas obraćam je zato da bi se vi zapitali što su to SDP i IDS učinili za vas sve ove godine, pa da im ljudi daju glasove. Moja je dužnost, odnosno meni je na srcu reći vama što su oni učinili za Istru, odnosno za vas Istrijane, ljude koji živite u Istri. Odgovor je sljedeći. SDP je skupa sa HDZ-om provodio monetarnu politiku u kojoj je centralna banka mjenjačnica, u kojoj smo svi vezani kreditima s valutnom klauzulom i zapravo jedan financijski sustav koji posljedično stvara i jedan porezni sustav gdje imate visoke kamate, visoke poreze, gdje puno radite, malo zarađujete, a na kraju vam država i banke uzimaju skoro sve ono što dobijete. Vjerojatno se pitate što su još učinili za vas. Dat ću vam odgovor. Ono što su učinili je horor. Likvidirali su iz Istre svaku industriju. Što su napravili? Brodogradnju potpuno su likvidirali i devastirali. Vi ste sami svjedočili užasnim radnjama u mnogim brodogradilištima, od Uljanika do 3. maja itd. itd. Vidjeli ste da su privedeni članovi uprave, da su dignute kaznene prijave i da zapravo DORH optužuje sve te ljude da su sustavno upropaštavali brodogradnju. Jesu li te tvrdnje istinite ili ne, teško je meni reći kao pojedincu, jer ja nisam sudac koji može utvrditi njihovu krivnju. Međutim, kao javnoj osobi, političaru, koja je promatrala ono što se događa, mogu vam reći sljedeće. A to je da je brodogradnja uništena, da su milijarde potrošene, da su neki izgradili vile, a da su neki ostali bez svega. Pogotovo radnici koji su ostali bez egzistencije. Sjećam se kad je propao Puris u Pazinu, sad govore da BAT planira zatvoriti tvornicu duhana. Iako sam osobno zakleti antipušač, pa mi je na neki način simboličan drago zbog toga. Ali ovdje se ne radi o tome da se razmišlja o zatvaranju tvornice duhana jer su ljudi prestali pušiti, nego se radi o sustavnoj politici gašenja svake vrste proizvodnje i obustave svakog rada u Istri. Pitanje koje se postavlja jest od čega ćete vi živjeti? Vaše plaže su koncesionirali i dali strancima da njima upravljaju. Vaše, kako bi to rekao, vaša radna mjesta su ugasili i prodali su strancima zapravo skoro sve hotele. I sad što se događa? Vama i vašoj djeci nude nisko plaćena mjesta, a gdje? Da radite kao sobarice ili konobari. Budući da se na taj način ne može ništa pošteno isti steći, odnosno da je gotovo pa nemoguće kupiti nekretninu ili auto, zasnovati obitelj bez ulaska u kredite na 100 godina, što se događa? Događa se to da se vaša djeca iseljavaju iz Istre. Vaša djeca se, ponavljam, iseljavaju iz Istre. Oni u Istri više ne vide budućnost. Dok u isto vrijeme ljudi koji su bliski IDS-u, bliski SDP-u, bliski HDZ-u, grade vile, da tako kažem, poput faraona u kojima planiraju ih ostavljati Bog zna sam kome. U suštini radi se o tome da dok neki imaju noseve bijele od kokaina, neki drugi moraju kopati po smeću. To je Istra kako danas izgleda. Pitanje koje postavljam vama Istrijanima jest: želite li takvu Istru gledati i dalje? Želite li dalje biti robovi neotplativog duga? Želite li da su stranci vlasnici svega profitnog kapitala, da je vama pripala uloga najamnih radnika koji zapravo se osjećaju kao stranci u vlastitoj zemlji? Želite li da vaša djeca odrastaju tamo gdje ste odrastali i vi? Ili želite da ona napuste
svoju domovinu, odnosno Istru. Ja na Istru gledam kao dio Hrvatske. Protivim se odvajanju Istre od Hrvatske. I upravo iz tog razloga tražim da se podhitno ukine naplata prolaza kroz tunel Učko, jer tunel Učka koji je trebao spajati Istru s ostatkom Hrvatske, naplatom cestarine, odnosno neke vrste tunelarine, on zapravo razdvaja Istru od Hrvatske. Sve te vlade, i SDP-a, i IDS-a, i HDZ-a, koji vam govore da Istru vide kao dio Hrvatske, sve te vlade nisu to napravile. Znači, sve te vlade nisu htjele ukinuti naplatu prolaza kroz tunel Učko. A to je upravo ono što ja želim napraviti. I želim Istrijanima reći jednu stvar. Time što se protivim odvajanju Istre od Hrvatske, to ne znači da želim vas tlačiti ili parazitirati nad vama. Već naprotiv, ja u vama gledam sastavni dio moje domovine i ljude kojima pripadam i dio naroda kojeg jesam. Ja u Istri vidim zemlju koju volim, vidim ljude koje volim i vidim narod koji želi živjeti u sreći, miru i slobodi. Razlog zašto se vi tako ne osjećate trenutno nije u tome što Istra nema nekakvu autonomiju ili nije samostalna, već isključivo u tome što marionetska vlada u Zagrebu sustavno uništava ne samo Istru, nego i ostatak Hrvatske. Uništavajući živote građana Istre, dozvoljavajući pljačku tih građana, gašenjem svake industrije i proizvodnje, ogromnom poreznom presijom gdje se moraju plaćati enormne porezne stope, jednostavno središnja vlast u Zagrebu udaljava građane Istre od svoje matice i domovine, a to je Hrvatska. Građani Istre, u mojem ste srcu i borit ću se za vas bolje nego oni koji su vas do sad predstavljali. Želim vam služiti, a ne da vi meni služite kao što ste do sada bili prisiljeni. Oni koji vam govore ili IDS-om na čelu vaši životi biti bolji, da ćete vi biti sretni ili da ćete imati nekakvu bolju budućnost, a građani Istre, ti vas lažu. Pa vi sami znate da ste sa HDZ-om, sa SDP-om i sa IDS-om sve ove godine zapravo sustavno propadali. U konačnici, znate što ću vam reći? Odlučio sam dati svoj mandat saborski u vaše ruke iz jednog presudnog razloga. Na predsjedničkim izborima sam samostalno suočen s velikim brojem protukandidata, upravo kod vas u Istri dobio najveći postotak glasova, odnosno 4,2%. I rekao sam tim ljudima koji su mi pokazali najviše podrške i ljubavi, upravo ću tim ljudima dati da odlučuju o tome hoću li opet biti u Saboru. Ako me želite vidjeti u Saboru i dalje, pozivam vas da me podržite. Ako me ne želite vidjeti u Saboru, nemojte me podržati. Vjerojatno se pitate za koju politiku ću se zalagati. Reći ću vam otvoreno. Želim da se ne gradi LNG terminal koji u suštini samo dovodi do toga da se plaća skuplji plin, jer je taj LNG plin skuplji. Želim da se kazni kriminal u brodogradilištama i da se odgovorni privedu pravdi, da se njihove vile po uzoru na talijanske antimafijaške zakone oduzmu i pretvore u vrtiće, odnosno nekakve javne objekte, a ne da oni koji su upropastili i opljačkali našu brodogradnju nastave živjeti na visokoj nozi. Želim također da se obustavi i prekine svaka vrsta koncesioniranja plaža, odnosno pomorskog dobra, koja se svodi na to da domicilno stanovništvo ima ograničen pristup tim objektima, odnosno plažama, ili ga uopće nema. Također, ne želim da više HRT ovršava građane Istre i želim da se ukine HRT pretplata i želim da se smanje troškovi ovrha. Želim da se strane agencije za naplatu dugova deportiraju, odnosno deložiraju iz naše zemlje i da se naši građani zaštite od nehumanog sustava ovrha u kojem se za mizerne iznose naplaćuju u suštini ogromni troškovi. Dragi građani Istre, želim da na vaše kredite nema valutne klauzule. Želim da vam s vremenom
inflacija jede rate kredita, a ne da vam bude s vremenom sve teže otplaćivati dugove. Dragi građani Istre, ja vjerujem u vas i želim vam sreću, želim vam ljubav. Želim da vi i vaša djeca i unuci žive u istoj zemlji u kojoj su živjeli vaši oci, majke, djedovi i bake i pradjedovi. Želim reći svim drugim građanima Istre koji nisu hrvatske narodnosti, koji ne pripadaju narodu kojem ja pripadam, koji nisu Hrvati. Želim im reći da sve njih prihvaćam kao svoje ili bolje rečeno kao naše. U mojem srcu ja nemam podjelu po nacijama, nego u mojem srcu ja ljude dijelim isključivo na dobre i loše. Svaki dobar čovjek moj je prijatelj. S druge strane, svaki loš čovjek moj je neprijatelj. Nažalost, tragedijom sudbine ili povijesti, najveći neprijatelj hrvatskog naroda smo mi Hrvati sami sebi. Moramo, nažalost, među sobom napraviti promjenu, odnosno drugačiji izbor od onog kojeg smo radili do sada. Moramo prestati glasati za sluge loših gospodara, za one koji sustavno kradu i devastiraju za različite provizije svoju vlastitu zemlju i uništavaju svoj vlastiti narod, a potom naravno i sve one koji nisu Hrvati, a žive u našoj zemlji. I još jedna stvar, a tiče se ilegalnih migranata. Sjećam se kad sam pričao s jednim dečkom iz Francuske. Kaže, ne možeš tamo spavat na plaži. Veli, ja kad sam išao spavat tamo na plaži, ono, okružili su me ti ilegalni migranti. Veli, htjeli su me u suštini opljačkati. I onda sam se sjetio kako je u Hrvatskoj lijepo, kako možeš spavat na plaži bez straha, kako možeš živjeti zapravo u kakvoj takvoj sigurnosti, jer tih ilegalnih migranata nema. Ja nemam ništa protiv legalnih migranata, protiv ljudi koji su došli u Istru u potrazi za poslom, protiv ljudi koji preko graničnog prijelaza ulaze i sa radnim dozvolama koje dobiju rade u Istri. Ne, ja sam sretan da oni dolaze jer sam svjestan da bez njih mi ne možemo kao društvo funkcionirati. Nama treba strana radna snaga. A zašto? Zato jer naša vlastita politika, odnosno naša država, vodi suicidalnu demografsku politiku. 1950. u Hrvatskoj je bilo rođeno 95.000 djece, a prošle godine bilo ih je rođeno samo 36.000, gotovo 3 puta manje. Odnosno, što to u prijevodu znači? To znači da je unuka i da je unuka 3 puta manje nego djedova i baka. To znači da hrvatski narod kao takav nestaje. Međutim, ne nestaje samo hrvatski narod, nego nestaju i svi drugi koji s nama dijele ovaj prostor, jer je politika usmjerena protiv nas. Ljudi, braćo, želim zajedno s vama ići u pobjedu nad ovim sustavom. I vi ćete vjerojatno mnogi od vas reći, pa dobro Pernar, dobro ti govoriš, ali kao ti si se poriječkao sa onima prije, sa Sinčićem, sa Živim zidom i tako dalje. Istina je, dame i gospodo, da smo se poriječkali. Istina je da smo se posvađali. Međutim, želim vam reći da su naše svađe od početka do kraja bile na osobnoj naravi, a ne ideološkoj, političkoj, svjetonazorskoj. Želim vam reći da uza sve svoje mane opet smatram da sam bolji izbor od onih koji vam se danas nude kao izbor. Smatram da ti koji traže vašu podršku, počevši od SDP-a i IDS-a, da oni zapravo će vama nanijeti štetu i zlo. To je moje mišljenje, a vi sami prosudite jesam li u pravu ili ne. Sami prosudite jesam li iskren ili nisam. Sami prosudite mislite li da govorim istinu ili laž. I reći ću vam još jednu misao. Nema čovjeka koji je savršen. Nema čovjeka koji je bez mane. Ja sam prvi među njima. Svojedobno apostol Pavao, kad je govorio, on je rekao, kaže, ja sam najveći od svih grešnika, kaže, jer je on bio svjestan svojih mana. Tako i ja sam svjestan svojih mana. I ne smatram se savršenim kandidatom. Ne smatram se čak ni najboljim kandidatom. Ali se smatram, ja bi ovako rekao, najmanje lošim od svih drugih kandidata.
A zašto se ne smatram najboljim kandidatom? Zato jer sam samo kritičan, zato jer znam da sam radio određene greške u koracima i dozvolio sebi stvari neke koje si nisam smio dozvoliti, koje su me kasnije odvele tamo gdje su me odvele, u taj sukob i tako dalje. Ali ono što vam hoću reći je jedna misla o Kolindina, ona je dobra bila, meni se svidjela. Ona je rekla, neću plakat za prolivenim mlijekom. Naime, ne možemo vratiti vrijeme unazad, ne mogu vratiti kotač povijesti unazad, ne mogu ispraviti greške koje sam radio u prošlosti, mogu ići samo za tim da ih u budućnosti ne ponavljam. A pitanje koje se postavlja jest, hoćete li vi zajedno sa mnom mi pomoći u tome da se izborimo za bolju Hrvatsku? Taj izbor i ta odluka nije na drugima, ona je na vama. I ja vas ovom prilikom pozivam da maksimalno djelujete na sve ljude oko sebe, da podrže našu zajedničku listu kako bi mogli ostvariti maksimalan i što bolji uspjeh na izborima. Dragi ljudi, ne mogu vas sve zagrliti jer pričamo preko kamere, ali da ste blizu, svakom bi od vas stisnuo ruku.